onda ipak pojasniti ovo u vezi DORH-a. Znači to da na neki način politički motiviran ovaj progon. I ako oni u carstvu bespravne gradnje, kao što je Hrvatska, ne proganjaju ljude zbog toga, inače sad se dogodilo za Pripuza i za Barbarića, što to zapravo znači? To samo znači da smo mi pravna država kojoj vjeruje samo 2% naših građana. Najmanje u Europi i s razlogom ne vjeruju hrvatskom pravosuđu i hrvatskoj pravnoj državi. To ne znači da ovo nije trebalo biti učinjeno, to ne znači da nisu trebale biti podignute te optužnice, to samo znači da svaki građan ove zemlje s razlogom očekuje da se to isto učini za sve druge.